Pritom, kako kaže sveti vladika Nikolaj, vaskrsenje Hristovo, braće i sestre, ne možemo da prihvatimo u njega, ne možemo da povjerujemo, ako ne povjerujemo i u sve one događaje vezane za Gospoda, počevši od starozavjetnih najava, proročkih predskazanja, koja kruniše proroštvo svetoga Jovana Krstitelja, onda sveto ovaproćenje u utrobi presvete Bogorodice, čudesno rođenje u vremenu i prostoru vječnoga Boga, pa svi oni događaji koji će se nizati, ona čudesa koja su ga pratila, ona silna riječ i vlast koju ima u sebi, ona svjetlost koju je otkrio, ne stekao vremenu, nego je otkrio kao vječnu, jer on je vječna svjetlost i vječnu svjetlost je donio. I možete zamisliti, vječnu svjetlost, braće i sestre, sjedinio sa našom ljudskom prirodom. I ona od tada postala kadra da je prima, da je nosi, da je emituje na gori Tavorskoj. Pa onda moćna čudesa kroz bezbrojna iscjeljenja, neiscjeljivih, neizlečivih bolesnika, kroz silnu vlast koju je imao nad stihijama, nad vodom, vazduhom, vatrom, zemljom, ma nad svim, nad demonima, palim duhovima, nad angelima. Smrt koju je satro, prethodno postradavši radi nas ljudi, radi našeg spasenja, Lazara podigavši i sam ustavši iz mrtvih u treći dan, kao što je pisan, kako ispovjedamo u simbolu vjere. A sve to, kao što je pisano, jer sveti vladika Nikolaj fino tamo primjećuje, i vaskrsao u treći dan po pismu. A zašto to po pismu? Zato što hoće sveta crkva i sveti oci, koji su sastavljali simbol vjere, da ukažu da ono što se desilo, da je ono bilo i najavljeno na razne načine, kroz proročke spise starozavjetnih proroka, u psaltiru, na mnogim mjestima imate čudesno precizne opise onih događaja koji se tiču direktno vaskrsenja i stradanja i vaskrsenja. Dakle, crkva želi ne samo da, kao što često biva, zato i dolazi do takvih posljedica, prosto vaskrsenje i ništa više. To je nemoguće, braći i sestri. Ne može čovjek da povjeruje u vaskrsenje ako nije povjerovao u ovaproćenje. A ne može da povjeruje u vaskrsenje ako ne povjeruje da je Isus iz Nazareta jedinorodni sin nebeskoga Oca. Da je iz vječnosti došao, u utrobu se uselio presvete Bogorodice dejstvom Duha Svetoga. I da je ona rodila Boga, braću i sestru. Ne čovjeka, nego Boga, Bogorodice. Naravno, rodila ga kao čovjek. I zato je važno da uvijek, kada ispovijedamo našu vjeru, da je ispovijedamo kao vjeru u Boga čovjeka, Isusa Hrista, savršenom Boga, savršenom čovjeka. Da uskladimo to sa učenjem naše svete crkve, da uskladimo to naše vjerovanje sa pismom. Kojim pismom? Svetim pismom. I tek onda, kad dođemo do svetoga vaskrsenja, mi ćemo povjerovati da je vaskrsao u treći dan po pismu. E, takav susret sa vaskrsnim Gospodom, takva usklađenost
sa pismom svetim i svetim učenjem naše svete crkve, dozvolit će, braćo i sestre, odnosno, steći će se uslovi da nas Duh Sveti uvede, da nas primi, da sile Vaskrskog Gospoda počnu da djeluju u našim dušama i u našem tijelu. To je mnogo važno, jer bez toga, kako rekao smo, samo dočekavši tamo neki Vaskrs, znate, provevši svega nekoliko sati ili recimo nekoliko dana koliko traju vaskršnja jaja, ali to ne traje dugo, znate, čim ona počnu da se kvare, počinje i naše raspoloženje da se kvari. I ono traje koliko traju i jaja, braći i sest. Posle toga opet praznina i dočekuju nas karnevali. Evo je sad je ovdje, baš u tom vaskršnjem periodu, karneval, znate. A zašto karneval? Pa da vata one koji vjeruju u vaskrsenje na površan način. Zna đavo, braći i sestre. Mnogo đavo zna. On zna. Doći će on. Samo ti instaliraj scenu. Navucite kostime. Uzmite neki besmisleni komad tamo nekog pisa. Dramaturški ga malo izvrtite. Dajte malo šminke. Dajte malo tih momaka, djevojaka. Naučite to tamo da se krevelji po sceni. Neka neko napiše muziku, dajte svijetu, gitare, bubnjeve, tavambase. Doći će on, jer nisu povjerovali. Čuće oni taj zvuk, vole oni to. Pusti ih malo, prošao je post, bili su malo i u crkvi, pričestili su se. Doći će on, ne brini. Samo da skinu farisejsku odeždu pobožnosti, poskidaju marame i sve ono, one uniforme praznične, dođe će oni, moraju, jer nemaju drugog puta. Njima je potrebna radost, a oni pravu, istinsku nisu ukusili. Zašto? Jer nisu povjerovali. I nažalost, braće i sestre, mnogi danas tako vjeruju, mnogi se vrlo kratko raduju i onda povučeni tim adskim magnetima tope se u svjetska raspoloženja. Opet se pale stare ploče, stara pjesma, stara, prastara, truležna, svjetska, đavolska igra i đavolsko kolo.